Ovim putem, kojeg Travničani zovu Stara cesta, po legendi koju je opisao Ivo Andrić, prvi puta je svojim očima, a i posljednji puta, ugledao Vezirov slon, ovaj prekrasni grad. Zato pozivam svoje sugrađane da napravimo spomenik slonu, da se više nikad ne vrate ona nesigurna i teška vremena po raju. Jer ja kad dođem u ovo mjesto, samo se družim sa slonovima.